Glava sedma. Teško meni, jer sam kao kad se obere ljetina, kao kad se pabirči poslje branja vinogradskoga. Nema grozda za jelo, ranoga voća želi duša moja. Nesta pobožnoga sa zemlje i nema pravoga među ljudima. Svi vrebaju krv, svaki lovi brata svojega mrežom. Da čini zlo objema rukama, što više mogu, ište knez. I sudija sudi za platu, i ko je velik, govori o pačinu duše svoje i splečuje. Najbolji je između njih kao trn, najpraviji je gori od trnjaka. Dan stražara tvojih, pohođenje tvoje, dođe, sada će se smesti. Ne vjerujte prijatelju, ne oslanjajte se na vođa. Od one koja ti na krilu leži, čuvaj vrata usta svojih. Jer sin grdi oca, kći ustaje na mater svoju, snaha na sve krvu svoju, neprijatelji su čovjeku domašnji njegovi. Ali ja ću gospoda pogledati, čekaću Boga spasenja svojega, uslišit će me Bog moj. Nemoj mi se radovati, neprijateljice moja, ako padoh, ustaću, ako sjedim u mraku, gospod će mi biti vidjelo. Podnosit ću gnjev gospodnji jer mu zgriješih, dok ne raspravi parbu moju i da mi pravicu. Izvešće me na vidjelo, vidjet ću pravdu njegovu. Neprijateljica će moja vidjeti i sram će je pokriti, koja mi govori. Gdje je gospod Bog tvoj? Oči će je moje vidjeti. Sada će se ona pogaziti kao blato na ulicama. U koje se vrijeme sazidaju zidovi tvoji, u to će vrijeme otići zapovijest na daleko. U to će vrijeme dolaziti k tebi od Asirske do tvrdih gradova i od tvrdih gradova do rijeke i od mora do mora i od gore do gore. A zemlja će biti pusta sa stanovnika svojih za plod dijela njihovih. Pasi narod svoj s palicom svojom, stado našljestva svojega, koje živi osamljeno u šumi usred Karmela. Neka pasu po Bazanu i po Galadu kao u staro vrijeme. Kao u vrijeme kad si izašao iz zemlje Egipatske, pokazat ću mu čudesa. Narodi će vidjeti i postidjeće se od sve sile svoje. Metnuće ruke na usta, uši će im zagluhnuti. Lizat će prah kao zmija, kao bubine zemaljske, drkčući, izliješće iz rupa svojih. Pritrčat će uplašenika gospodu Bogu našemu i tebe će se bojati. Ko je Bog kao ti, koji prašta bezakonje i prolazi prijestupe ostatku od našljestva svojega, ne drži dovijeka gnjeva svojega, jer mu je mila milost? Opet će se smilovati na nas, pogazit će naša bezakonja, bacit ćeš u dubine morske sve grijehe njihove. Pokazat ćeš istinu Jakovu, milost Abramu, kako si se zakleo ocima našim u staro vrijeme.